Zašto je jednoj digitalnoj telekomunikacijskoj kompaniji važna održivost? Pa rekla bih da je samo po sebi jasno. Prvo, mi želimo biti pokretači nekih pozitivnih promjena i radimo aktivno na tome. Drugo, mi dovodimo tehnologije za koje vjerujemo da su preduvjet, ne vjerujemo nego znamo, da su preduvjet i društvenog razvoja i gospodarskog razvoja, kao onda i preduvjet nekog društvenog razvoja koji počiva na tehnologijama. I treća je zato što vjerujemo da će se naš uspjeh mjeriti po tome kakvu ostavštinu ostavljamo našim budućim generacijama. A upravo je to ono što vjerujemo da moramo učiniti, a to je ostaviti održivu budućnost apsolutno svima. I to su, ja bih rekla, neka tri osnovna razloga zašto mi radimo i bavimo se održivošću i održivim razvojem i uvršili smo ga u našu strategiju. Strategija održivosti je u stvari definirana kroz našu ambiciju, a to je da svima koji su važni dionici u društvu dajemo i stvaramo neku dodatnu vrijednost, počinjući od naših zaposlenika, korisnika, naših dioničara, naših partnera i